Dobroveče, ovo je Oko magazin i ja sam Gorislav Papić, a u večerašnjoj emisiji gledat ćete. Turski umjesto Južnog toka, ili kako gas crta nove granice. Turska će biti nezaobilazan igrač, geostrateški, geoekonomski, energetski igrač u 21. veku. Da li polemike nema ko da piše, ili više nema ko da ih čita? Ima tih polemika na društvenim mrežama raznih, Twitter i Facebooci i ne znam šta. To su one brze, ko muva kad proleti, onako. Život bez reklama, utopija 21. veka. Nikad nisam živeo u svetu bez reklama. Gustav, pola veka najboljeg proizvoda komunističke Mađarske. Ako ga Evropa ne želi, gasovoda neće ni biti. Glavna je poruka sastanka predsjednika Rusije i Turske Vladimira Putina i Recepa Erdogana. Gubitnike zbog odustajanja od Južnog toka lako je nabrojati. A ko su dobitnici? Koliko je njihova pobjeda izvesna? I da li gas crta neka nova savezništva? Istraživala je Dragana Ignjić. Dve važne vesti stigle su iz Ankare. Prvo, Rusija odustaje od izgradnje Južnog toka. Drugo, Rusija će graditi gasovod ka Turskoj. Odmah je otvoreno i pitanje da li je Turska najveći dobitnik gubitka Južnog toka i kome još ide u prilog što gasovoda neće biti. Rekao bih da postoji jedan veliki dobitnik, a to je Turska, i postoje dva značajna dobitnika, to su Rusija i Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države su od samog starta ovog projekta bile izrazito protiv. Ali ukoliko pogledamo u nekakvom širem kontekstu, čini mi se da značajnih dobitnika ovoga nema. Osim Sjedinjenih Država, čiji će gas, da kažemo, dobiti na ceni i čiji će uticaj onda u tom energetsko-ekonomskom smislu i na Evropsku uniju i njeno okruženje jačati, teško je reći da ima nekakvih jasnih drugih dobitnika. Sjedinjene Američke Države od samog početka nisu blagonaklono gledale na izgradnju Južnog toka iz Rusije i ovih dana slušamo optužbe da su upravo Sjedinjene Države sprečile izgradnju gasovoda. Moguće je da će jedan od benefita biti i veće isporuke, eventualno onih proizvoda koji oni, znači gasnih proizvoda koji se proizvode u SAD, znači govorimo o škriljcima, međutim to je naravno na jednom dužem štapu. Ipak, Mitić smatra da je ovo za SAD dobijena bitka, ali ne i rat. Kako se politički uticaj rasprostire kao i energenti, veća moć u Evropi plaćena je slabljenjem u Maloj Aziji. Zato što se sada njihov partner, izuzetno važan partner Turska, koji je ključan partner i u borbi protiv Islamske države i za neke druge veoma važne projekte u regionu, sada praktično neću da kažem, okreće ka Rusiji, ali pojačava saradnju svakako. Kako je Turska odjednom postala tako bitna? Zemlja koja je 15 godina kandidat za člana Evropske unije, drugi je po veličini korisnik ruskog gasa. Iako je sporazum o snabdevanju ruskim gasom Turska imala još u doba Sovjetskog saveza, tek sada postaje ključni igrač. I Turska dobija i tekako važan ekonomski benefit iz cele ove priče, jer jednostavno, pored već postojećeg plavog toka, sada ima perspektivu novog važnog gasovoda, ogromnog kapaciteta, znači kapaciteta Južnog toka. Praktično, Turska će biti nezaobilazan igrač, geostrateški, geoekonomski, energetski igrač u 21. veku. Skeptici, međutim, upozoravaju da ništa nije sigurno dok se ne izgradi i da upravo sudbina Južnog toka to potvrđuje. Nisam siguran i da će taj projekat biti realizovan, taj projekat koji je najavljen vezan za Tursku. Tako da bih zaista izrazio neku vrstu rezervu. Turska će imati koristi onoliko koliko bismo imali i mi da je bilo Južnog toka. Iako gasovod nemaju ni u najavi, raduju se i naši prvi susedi. Kako piše štampa u regionu, Hrvatska je ni kriva ni dužna postala dobitnik, jer se sve češće pominje kao tranzitno mesto. I neka varijanta da bi ostrvo Krk moglo da bude depo prosto gasa koje bi tankeri, prvenstveno iz Sjedinjenih Država i možda sa drugih destinacija, tu deponovali, a odakle bi se on nekakvim tek predstojećim cevovodima transportovao dalje, ali To su sa stanovišta ekonomske racionalnosti sve zapravo prilično morska rešenja. To rešenje nije lako ostvariti u bliskoj budućnosti. Skladišta još nema, a i treba obezbediti transport energenata do ostrva. Kritičari upozoravaju i da je eksploatacija škriljaca koji bi trebalo da obezbede energente koji će se skladištiti na Krku veoma skupa. Upravo zato ne čudi što mnogi među pobednicima vide i Rusiju. Najpre politički. Možda je za sada izgubila uticaj u Evropi, ali je zato ojačala u Turskoj, a to dalje znači i na Kavkazu, u Siriji, na Crnom moru. Dalje, Rusija nije uzalud utrošila novac kopajući gasovod ispod mora da bi stala kod bugarske obale. I konačno, sad ima opravdanje da se potpuno okrene nekim drugim većim tržištima. Rusi će se energetski svakako više uvezati sa susednom Kinom i tu neće biti ovakve vrste otpora kakav je bio vidan i ranije kada je pričano o gasovodu Nabuko i sada kada se govori o gasovodu Južni tok i tako dalje. Tako da je tu nekako situacija mnogo čistija i mnogo jasnija. Na kraju, kako pored svakog od navedenih dobitaka stoji, ali čini se da nijedna od ovih pobjeda nije sigurna. Energenti danas možda ne crtaju nove mape sveta, ali sigurno je utiču na formiranje savezništava. Hronika najavljene praznine naslov je teksta Muharema Bazdulja, u kojem on govori o beskičmenoj drugoj Srbiji. Bazduljev tekst posle dužeg vremena izazvao je polemiku ne samo u Srbiji, već i u regionu i tako podsjetio na ovaj već pomalo zaboravljeni žanr. Da li je problem što takozvana prva i druga Srbije ne razgovaraju međusobno? Ili je Srbija zapravo postala periferno društvo u kojem polemiku nema niko da piše, a niko da čita? Analizirao je Stevan Kostić. Aleksandar Tijanić i Srđa Popović, dve potpuno različite ličnosti, uspjele su godinu dana posle svoje smrti da izazovu polemiku. Muharem Bazdulj je u tekstu Hronika najavljene praznine između ostalog napisao da se druga Srbija posle smrti Popovića ponaša dezorijentisano kao fudbalski tim bez trenera, da je bez Tijanića i Popovića Srbija izgubljena i u medijima i na opozicionoj sceni, ali već samo stavljanje njih dvojice u isti tekst izazvalo je polemiku, a kamoli rečenica da je Srđa Popović podržavajući bele listiće svesno doprineo dolasku na vlast Srpske napredne stranke. Najžučnija reakcija stigla je iz Hrvatske. Upravo je podlost pogonsko gorivo miniserijala pod radnim naslovom Srđa i vreme, u kojem beogradski politički tjednik sada već redovito cipelari Srđu Popovića, čoveka koji je taj list pokrenuo. Polemika se nastavila i u Politici i u drugim nedeljnicima. Odgovorio je autor, ali i najprozvaniji u ovoj polemici. Imamo jednu dramatičnu ljutnju u toj nekoj čaršiji, posebno to je nešto se neka zvalo druga Srbija, mislim da to više ne postoji, to je nekoherentno telo trenutno. Kako smo se usudili da u istom tekstu stavimo dvojicu ljudi? Oni već to doživljavaju kao skrnavljenje. I tako je posle dužeg vremena oživela polemika kao književno-novinski žanr. Poslednja veća pre ove bila je ona od pre 6 godina, kada je bivši predsjednik Boris Tadić dao čuveni intervju Politici. Njegov medijski savjetnik Nebojša Krstić učestvovao je u intervjuu. Ceo razgovor objavljen je integralno. Usledila je polemika na stranicama Politike, a nedugo zatim i smene novinara i urednice. I sve do danas nije bilo tako burnih polemika, mada je bilo povoda. Događaji prolaze brzinom munje. Ima tih polemika na društvenim mrežama razni, Twitteri, Facebooki, ne znam šta. To su one brze, ko muva kad proleti, onako, to je na trenutku nešto bljesne pa zamre. Mi nemamo suštinski, nemamo socijalno, ekonomski i političke uslove za polemički ton. Internet je otvorio mogućnost za bezbroj blogova, foruma na kojima se konstantno vodi bezbroj polemika, koje onda, naravno, pošto ih je bezbroj i pošto su rasute po nekim različitim medijima, ljudi prate parcijalno. Polemike između ostalog nema zato što mnogi ljudi misle da sa nekim osobama, sa druge strane, ne bi trebali ni da razgovaraju. Znači, oni nisu uopšte njihove društvo. Polemika je narodski rečeno tuk na utuk. Dobre polemike nema bez inteligentne provokacije. Polemičar poštuje onog s druge strane, ali ne želi konsenzus, već želi da pobedi. Bilo da se polemiše o politici, nauci ili književnosti. Veliki polemičar bio je jugoslovenski pisac Miroslav Krleža. Isprovociran napisao je da u Komunističkoj partiji Jugoslavije postoje tri ovna – Milovan Đilas, Radovan Zogović i Jovan Popović. Sa kritičarima je žestoko polemisao i Danilo Kiš, posebno sa Dušanom Jeremićem o knjizi Grobnica za Borisa Davidovića. Te polemike postale su knjiga Čas anatomije, možda najbolji polemički spis do danas koji je obeležio život Danila Kiša. Zanimljivo je to sa Kišom, tom sukobom Kiša i prvenstveno Kiša Jeremića koji je njemu odgovorio knjigom. To su stvarno, ja mislim da su argumenti na Kišovoj strani. Ali nezavisno od toga na čijoj ste strani, to su obe te knjige su vrhunski polemički teksti. I one zaista vrede, kako bi rekao, kao spomenik tom zanatu, bez obzira na to ko je upravo. I Vladimir Kecmanović je polemisao o Gavrilu Principu i Mladoj Bosni, o događajima u Bosni s kraja 20. veka, o rediteljskom tumačenju njegove knjige Top je bio vreo. Ima li danas mesta pravoj polemici ili je sve zamenila kafanska? Da, ja volim da polemišem. To je žanr koji mi je vrlo, vrlo drag i dobro mi ide. Problem je što se polemike ne plaćaju. Da se plaćaju, ja bi se time bavio. Mi smo jedno malo, sitno, uplašeno društvo. Ljudi su zabavljeni i potpuno ih razumem sopstvenim jadom, svojom brigom za egzistenciju, za porodicu i nema tu polemičkog žara. Polemike je bilo prvi godina posle 5. oktobra. Gledala su se suđenja iz Haškog tribunala. Tada je i nastala podela na ono što zovemo prva i druga Srbija. I sa jakim emocijama čitale su se tekstovi tipičnih predstavnika dve Srbije, na primjer Slobodana Antonića i Biljane Srbljanović. U to vreme, baš u nedeljniku vreme, vodila se i ozbiljna polemika o najosjetljivijim pitanjima. To je bilo jedno vreme entuzijazma, to je bilo 2002. 2003. godina, oko kolektivne krivice Haškog tribunala i ne znam šta. Ona je trajala skoro 4 mjeseca, to je ogromna knjiga na kraju izašla. Glave su se u međuvremenu ohladile, a dve Srbije danas imaju svoje novine i svoje sajtove. I čini se da sa više žara raspravljaju o mangupima u sopstvenim redovima, a da ih oni drugi uopšte i ne zanimaju. Imaju neka svoja glasila, poput lista Pečat, koju jako cenim. On ima jednu svoju čvrstu liniju. Ali u Pečatu samo oni govore. A u nekim drugim novinama samo ovi govore. I tu nema tačaka dodiranja. Dve Srbije su bile prebliže. A između ostalog su bile bliže zašto su i jedna i druga bile važnije nekada davno. Sad su na većoj margini i čisti desničari, ajde nazovemo Slobodana Antonića takvim, i čisti levičari, ajde nazovemo na primjer Biljanu Srbljanovića takvim. Znači sad je nekako, barem politički, veći prostor ostavljen za neku sredinu. I to je tako i medijski, znači oni su i marginalizovaniji medijski nego nekad. Pojedini sociolozi smatraju da u društvima s evropske periferije, kako je između ostalog i naše, nema mnogo mesta za polemiku. Kakva polemika i polemičari danas mogu da privuku čitaoce, a koje teme mogu da privuku polemičare? Polemika treba da donese nešto novo. Ne samo da vidimo ko je tu pobedio, jer niko tu neće pobediti, nego da donese nešto novo. Na primjer, mi nemamo polemiku o Beogradu na vodi. Nemamo polemiku. I bilo je pokušaja da se u stručnim krugovima ta polemika povede, pa je i ona ugušena na razne načine. Na primjer, 22 člana Srpske akademije nauka, nisu svi akademici tamo, nego i stručni saradnici, ne znam šta, koji se bave urbanizmom i ne znam šta, oni su izdali jedno saopštenje protiv Beograda na vodi. To je odjednom nestalo i sa njihovog sajta. Niti to ko pominje, niti oni vode polemiku sa gradskim vlastima. Prvi čovek nedeljnika Vreme veruje da je polemika oko Srđe Popovića i Aleksandra Tijanića završena, ali da li je za ovih godinu dana, koliko njih dvojice nema, izgubila i polemika u Srbiji? To nigde u tekstu ne piše, ali to jeste podtekst teksta. Otišla su dva jaka čoveka, prosto. Ja mislim da bi nam i ta scena građanska bila drugačija da je Srđa živ, da možda artikuliše svoj pogled na nju, a mislim da bi nam i medijska scena bila jača da je Saša Tijanić živo. Oni su sigurno bili ljudi i jedan i drugi koji su pravili neku razliku i, na primjer, verujem da je kod Srđe Popovića bila razvijenija ta teorijska strana priče. Dvojica svakako jesu bili i vrsni polemičari i inteligentni ljudi, svakako jesu, da kažemo, javni prostor jeste dosta izgubio. to što nema vatrene polemike kao pre 10 godina, neki tumače činjenicom da je Srbija sazrela kao društvo. Neki drugi smatraju da je to što ne razgovara između sebe dokaz da je srpsko društvo pristalo na malu ulogu u ćošku Evrope. U takvom društvu polemike nema ko da piše, a ni da čita. Grenoble je lep francuski grad, u podnožju Alpa u blizini nekih od najboljih svetskih skijališta. Međutim, Grenoble će uskoro postati još lepši. Naime, gradonačelnik ovog francuskog grada rešio je da Grenoble očisti od svih bilborda. Da li je moguće očistiti grad od reklama? I da li je život bez reklama u 21. veku utopija? Reći će nam Ana Manojlević. Ustaneš ujutru, kreneš na kafu i usput ne sretneš ni jedan bilbord. Nema pokretnih slika i nestvarno lepih žena koje ti nude savršene proizvode. Upravo to će ovih dana doživeti stanovnici Grenobla. Umjesto informacije o deterdžentu na putu do posla moći će da gledaju samo lišće i drveće. Arno je rođen u Grenoblu i smatra da je sjajno to što gradonačelnik želi da ukloni sve bilborde. Poznati francuski pisac iz Grenobla, Stendhal, je rekao da je Grenobl grad okupan u zelenilu. Pisao je da na kraju svake ulice nalazi se jedna planina. I upravo ti bilbordi su pokvarili izgled ovog grada tako što su sakrivali i pokvarili pogled na te planine, na to okruženje, na to zelenilo. Da li će Grenoble biti lepši bez bilborda ili su oni ipak neki ukras tog grada? Ove reklame teško mogu da se gledaju kao ukras jer u stvari one doprinose uniformisanju gradova širom Francuske, čak i širom sveta. Imamo iste reklame u Grenoblu, u Beogradu, u Parizu, u Njujorku i uklanjanjem ovih reklama mislim da u stvari vraća se identitet i specifičnost Grenobla dajući više mesta istoriji, kulturi i prirodi. Jedno ispunjeno predizborno obećanje gradonačelnika sklonit će bilborde koji već 40 godina stoje na ulicama, na sreću Grenobljana. Šta bi bilo kada bi neke svetske metropole uradile sličnu stvar? Ideja o gradu bez reklama nije nova. Pre nekoliko godina gradonačelnik Sao Paula je također zaratio sa bilbordima. Odlučio čovek da očisti prostor od, kako je rekao, zagađenja. Blagodet bi bili mailovi bez spamova ili iskačućih prozora koji te mole da ih klikneš pa više nikada ne možeš da ih zatvoriš. Internet bez reklama je internet bez Google-a. Google je najveća marketinška agencija na svetu. Zašto? Zato što vam nudi reklame upravo za one pojmove koji vama trebaju i koje vi pretražujete. Tako da definicija interneta bez reklama bi bukvalno bila definicija interneta bez Google-a, a onda bi zajedno sa njim nestali apsolutno svi servisi koji se finansiraju od reklama. S obzirom na to da vi za Facebook ne plaćate pretplatu, za Twitter ne plaćate pretplatu niti za bilo koji od tih servisa, oni se svi finansiraju reklamama, pa čak i sajtovi sa vestima i sličnim sadržajima. Sve to bi, ajde kažemo sad hipotetički, bilo ugašeno ili bi promenilo formu. Onog trena kada oni koji vam pružaju usluge na internetu shvate da od pretplate imaju veću zaradu nego od reklama, možete reći s Bogom neograničenom pristupu informacijama. Ali svi mi negde radimo i mi svi proizvodimo nešto. Znači pravimo neke sadržaje, pravimo neke vrednosti, kreiramo neke... Nešto pravimo. Kako ćemo mi to da oglasimo nekom trećem da on to prepozna i da kupi? Znači mi smo bez reklame mrtvi. Nije reklama sve što ima polugolu ženu i zavodljiv pogled. Često nismo u stanju ni da prepoznamo kada nas vrbuju da kupimo neki proizvod. Da li ste znali da se posebno naplaćuju mesta na rafovima koja su u visini vaših očiju? A da li ste ikada obratili pažnju na to šta se stavlja na rafove u visini dečijih očiju? Ili kako i najmanja deca kada počnu reklame na televiziji prekidaju sve što rade i gledaju ih? Da li smo svi mi zaista žrtve terora reklama? Kakav bi bio svet bez njih, možda najbolje zna onaj ko reklame pravi. Nije poenta dakle u tome koliko je nezamisliv postao zaista život. Zašto? Zato što mi u stvari ne primećujemo koliko su reklame svugde oko nas. Kada pogledate, vaše poštansko sanduče je napunjeno nekakvim reklamama svaki dan. 3 dana ako ga ne praznite, ono je već krcato. Inbox vam je pun. Tako da, jeste, bombardovani smo i mislim da bismo osjetili debelo kada reklama ne bi bilo. Oglašavanje služi da vam da informaciju šta, gde i po kojoj ceni možete da kupite. Što, složit ćete se, može biti korisno. Oni koji reklame prave također tvrde da reklame mogu biti i umetnost. Posebno ako uspeju da vam izazovu neku emociju. I koliko smo ipak na kraju svi mi izmanipulisani? Apsolutno, i to ne mora da bude ništa loše. Sve je na ovom svetu manipulacija. Kad čujete pesmu na radiju, to je isto manipulacija. Vi manipulišete mojom emocijom, vi kao autor te pesme, ili radio kao stanica koja baš tu pesmu ili takvu vrstu muzike pušta. Manipulacija nije nužno ništa loše, postoje korisne i štetne manipulacije. Korisne manipulacije, u njih možemo ubrojati i dobre, poštene, pazite, dobre, poštene, iskrene reklame, verovali ili ne, i takve postoje. A kako bismo glasali? Postoji li mogućnost demokratije izbora bez propagande? Onda bi političari morali da se posluže nečim drugim. Morali bi narodu da pojasne na neki drugi način, ne preko kampanja, ne preko ulepšanih crteža, rukovanja s kravama, seljacima, patetisanjem, šaputanjem, znojenjem i čime već svako ko se time bavi to ne radi, nego bi morao recimo da sedne ispred pa da objasni šta je on u životu do tad uopšte uradio, šta njega preporučuje za poziciju kojom će upravljati životima i sudbinama nas, naše dece i naših roditelja. Da li možete da zamislite život bez reklama? Očigledno da je nešto što zovemo danas reklamom, počelo verovatno onog trenutka kada je čovek uzeo u ruku bilo šta čime je mogao da nacrta nešto po zidu pećine. Već to je bila umetnost ili reklama, Bog te pita šta. Ako je pokazivao da su tamo goveda ili bikovi ili bizoni, verovatno imalo i svrhu i umetnosti, ali i nekakvog obaveštavanja, pa samim tim i oglašavanja. Nemam odgovor na pitanje kakav bi nam bio život bez reklama, jer ne znam, nikad nisam živeo u svetu bez reklama. Teško je zamisliti život bez reklama, jer i kada bi svi gradovi kao Grenobl uklonili bilborde, kada bi sve reklame nestale sa radija, televizije i interneta, to opet ne znači da bismo živeli u svetu bez marketinga, propagande i brendova. Ove godine navršilo se 50 godina od prvog emitovanja crtanog filma Gustav. Gustav se dugo nije emitovao na našim televizijama, što ne znači da smo ga zaboravili. Naprotiv, Dalibor Žarić istraživao je da li je Gustav, uz vaj krem, najbolji proizvod komunističke Mađarske, te kako bi ovom čuvenom Mađaru prijela današnja Orbanova Mađarska. Pojedinac u borbi sa sistemom. Sa 2 dlake na glavi i bez jedne na nemuštom jeziku. Problemi, želje, mane i kompleksi čoveka i društva jednog vremena, ali za sva vremena. Gustav je uz vajkre možda najpoznatiji proizvod koji je Mađarska imala 60. godina prošlog veka. 30-godišnji Jožef Nep, Marcel Janković i Atila Dargaj pokušali su da u Mađarskoj urade ono što je Walt Disney uspeo u Americi. Ne znam da li im je namera odmah bila ta, ali želeli su, meni se čini da su želeli da raskinu sa tradicijom, dotadašnjom tradicijom mađarskog crtanog filma koja naravno nije bila veoma bogata, a koja se zasnivala više na obradi bajki, veoma bogatih mađarskih narodnih bajki, bogate tradicije. I želeli su to raskinu da postave junaka u jedan urbani ambijent, po mogućnosti u ambijent Beograda, dakle Budimpešte. Gustava je osmislio Jožef Nep, koji je na nesreću svoje porodice, a na sreću kinematografije, zaobišao fabriku koja mu je po rođenju već bila zacrtana. Jožef Nep je u jednom intervju pod stare dane 99. rekao svi moji i otac i braća i deda i svi su radili u fabrici. I sad se očekivalo da ću ja isto krenuti da radim u fabrici, međutim ja nisam, krenuo sam se filmskoj umetnosti. Međutim, ja i danas to doživljam kao fabriku. Ja tu dolazim svaki dan i verovatno je taj mali čovek, taj fabrički radnik je uticao. Kao što je John Sullivan živeo u južnom delu Londona, možda ne baš u Pekamu, Tako isto i ovde imamo čoveka koji je doživeo svoju umetnost, dakle koji nikako ne folira, koji je odrastao u takvom ambijentu. I mislim da je zapravo tu Jožef Nep bio glavni koji je osmislio Gustava. Gustav je nastao pre tačno 50 godina, ali vreme ga nije učinilo bajatim. Naprotiv, Gustav je danas, iako samo mrmlja, razumljiviji od većine filmova sa jasnim i glasnim govorom i titlom. Što se tiče mog odnosa prema Gustavu nekad i sad, on je... Možda je sad malčice utisak da je on malo naivniji, ali u suštini to i dalje legendarni crtanik koji je baš pogodio za ono vreme neke probleme malog čoveka u odnosu na tadašnje moderno društvo, s čime se on sreće i kako pokušava da se izbori Gustav sa njim. Oni su to radili malte nesavršeno, zato je bio toliko uspešan jer su svi to gledali i mogli su da se saosećaju sa patnjama tog mađarskog crtaća. Pun pogodak je naravno to što je faktički nema govora u filmu, tek tu i tamo se nešto kaže. Kaže se na mađarskom inače, ali je prilično nerazumljivo. To mi je otprilike kao ono kad vojvođanska umetnica Katalin Ladi govori narodne bajke mađarske, onako jako brzo. E pa ovo je isto tako nešto. Samo što i onda vi možete da naslutite šta ona hoće da kaže otprilike. Gustav nije bio gledan samo na istoku. 120 epizoda ovog crtaća stiglo je i na Novi Zeland i u Australiju. Ipak, umetnički, ovaj crtani film za odrasle nije posebno značajan. Izabrali smo 100 filmova najznačajnijih u 20. veku. Gustav nije među njima. Znači, on po meni pripada tako, kažem, solidnom, komercijalnom animiranom filmu, komercijalnoj seriji koja je čak prilično neutralno rađena. Čak Gustav kao karakter, on nije psihološki definisan uopšte. Gustav je običan čovjek sa svim manama i kompleksima. Često asocijalan i mrgut. Kod kuće je papučar, a u društvu neshvaćen. Ako smo vidjeli samo jednu od 120 petominutnih epizoda, jasno nam je da se Gustav gleda zbog priče. Scenaristi su uspeli da opišu vreme u kojem su stvarali svog junaka, ali pojedine epizode su tek 50 godina posle dobile na značaju. U jednoj epizodi Gustav odlučuje da živi zdravo. Rano ustaje, redovno vežba, jede samo sirovo voće i povrće i likuje nad životom komšija koji rade sve suprotno. Podsmeva se stvarima koje su nekoliko decenija kasnije postale skoro pa stil života. Satiričar Marko Somborac zna kako bi Gustav izgledao danas. Da li bi bio nezaposlen ili bi rmbao preko celog dana i vikendom, susretao bi se sa današnjim tim problemima plaćanja računa, ne znam, novim merama reforme. Moguće je da bi Gustav danas kao i većina građana imao bankarski kredit i problem da ga vrati. Bilo bi zanimljivo vidjeti kako bi se ovaj crtani lik snašao sa beogradskim Bus Plus sistemom. Ali Gustav još uvijek nije rekao vege, odnosno kraj borbe sa sistemom u svojoj zemlji. I u Mađarskoj su verovali da posle komunizma dolazi vreme slobode govora, a ispostavilo se da je jedna od glavnih zamerki premijeru te zemlje Viktoru Orbanu cenzura u medijima. Jednostavno su se vremena možda promenila i u ovom trenutku Gustav možda Mađarima nije toliko aktuelan, ali nije isključeno da će jednog dana ponovo postati aktuelan. A to što je kod nas aktualan, što postoji potreba da se, ja bih volao da se i kod nas to ponovo, bar u tim internetcima, da se popuni taj prostor u etru, da se ponovo emituje. Evo, Hrvati su ga emitovali nedavno i mislim da je imao uspeh. Ni u Mađarskoj, ni u Srbiji Gustav nije emitovan poslednjih 20 godina, ali svi su Gustav. Mrmljaju u bradu i sve im je jasno. Možda je i to razlog što Gustava nema u ovo tranziciono vreme. Gledali ste Oko magazin. Vaše komentare čekamo na društvenim mrežama. Ostanite uz RTS, verujte našim očima.